Dobrodošli. Evo, uživo smo i zaista sam uzbuđen što sam danas ovdje zajedno sa mojim dream teamom, sa Andrejom, sa Dimitrijem, Artem. Drago mi je vas sve vidjeti. I nama također. Pozdravljamo. Sada ću vam dok to radiš, Jeremy, evo, želim nešto reći. Pred nekoliko dana imali smo jedan zaista žuran poziv, ali zapravo poziv od strane Dimitrija, koji je s nama podijelio s nama neke informacije o kojima smo zaista bili uzbuđeni. I željeli smo odraditi cijeli taj poziv sa cijelom našom zajednicom, ali danas nemamo vremena za sve to, nismo mogli sve to ubaciti u naš program. Evo, naravno, evo, u zadnji trenutak smo organizirali i ovaj call ovdje danas u petak i to su zaista fantastične vijesti. Znam da nas je jako puno ljudi kontaktiralo i pitaju nas što možemo očekivati da će se dogoditi do septembra kada koja je strategija, koje su vrijednosti, minting i tako dalje. Nikad nismo imali konkretne informacije i očekivanja što se tiče brojke, ali danas to možemo podijeliti s vama. Za javno lansiranje u septembru pripremili smo evo sad neke konkretne informacije i brojeve. Evo, Dima je zaista uzbuđen što može to podijeliti s vama, jer sljedeći tjedan, sljedeći vikend u Dubaju imamo jedan ogroman event. Znam da se dešavaju zaista velike stvari sa blockchain sport i tek smo najavili taj event i mislim da je to najveći kripto event koji se dešava u cijelome svijetu i dešava se upravo u Dubaju sljedeći vikend. I svi oni zapravo, svi žele sudjelovati na tom eventu. Sad će nam Dima nešto više reći o tome. Hvala, Jeremy. Event se zove Token 2049, moj tim sudjeluju na tom eventu, to je jedan od najvećih svjetskih evenata. I nije samo o tome koliko će ljudi doći na taj event, već koliko će jakih ljudi doći na taj event. Čak i ako vidimo na Tezoru, na Telegramu, bit će šefovi Bitmaina, Telegrama i drugih važnih kompanija, poznatih kompanija u kripto valutama i imat ćemo i jako puno važnih najava vezano u to što će se dogoditi u boom marketu i zaista smo uzbuđeni da će taj event ponuditi nam jako puno prilika, novih vijesti. I želim najaviti danas, evo, mislim da mi Jeremy, ne znam, ajmo to pričekati, ajmo pričekati za to, tu najavu. Pričekat ćemo da imamo sve u našim rukama, sve karte u rukama, tako da ajmo pričekati s tom najavom za sljedeći tjedan za blockchain sports. Možda za to možemo još malo pričekati, da ne kažemo previše odmah sada. Želimo biti sigurni da nitko od onih loših dečki ne snimi ovu našu poruku. Dakle, ono što smatram je da je ovo najveća vijest u blockchainu do sada, u blockchain sportsu. Jer danas ćemo govoriti o brojkama. Sad možemo govoriti o brojkama i prošli mjesec imao sam jako puno Zoom poziva i osobnih sastanaka. Svi su me pitali za brojke. Jako puno tehnologije, jako puno projekata.
i različitih ljudi, naših ambasadora. To je zaista fantastično, ali što s brojkama? To je jedno od glavnih pitanja, jer ljudi žele razumjeti koliko moraju uložiti, koliko će dobiti. To su tri glavna pitanja. I danas nisam tada odgovarao na ta pitanja zato što smo htjeli biti spremni za dati takve odgovore, ali prošlog tjedna sam došao živjeti u Dubaj. Ovdje sam održao jako puno sastanaka, sklopio neke nove ugovore. I na svim tim sastancima i dogovorima dali su nam mogućnost da možemo vidjeti konačnu viziju naših brojki. I to ćemo danas objaviti. Biće to zaista sjajan video call danas. O, što se tiče ovih brojki, Dima, kad sam ih vidio, to je zaista iznad mojih očekivanja. Mislio sam da će realistično biti visoki, ali ovo je zaista fantastično. Iznenadilo me. Nevjerojatno, da. Kao što svi znate, jedan od glavnih temelja u founder paketima i stvaranje novih coina i nagrade koje se dobivaju kroz blockchain, to je zaista ogroman benefit koji svaki učesnik u ovom projektu može iskoristiti. Danas je prvi put da su te brojke otkrivene, da imamo naš plan puta i da imamo projekciju šta će se dogoditi u septembru, oktobru i tako dalje. Ovo će zaista biti uzbudljiv poziv danas i želim da evo svi uživate u ovim momentumima koji se događaju s najavama koje ćemo vam danas dati, neke dodatne sljedeći tjedan. Što se tiče kraja data storage-a i promotivnih paketa koji slijede. Dakle, bit će ovo zaista veliki i važan call danas, pa zbog toga vas i molim da se poslije javite vašim timovima, cijeloj zajednici, da ih obavijestite o tome. Evo, Dima, daj mi samo sekundu da stavim i slajd. Želim govoriti o dvije stranice, dva slajda, ovo je prva. I želim vam objasniti koje su ovo brojke, što one znače i što one mogu dati našoj zajednici. Danas želim razgovarati o bilješkama. Ne želim govoriti o tehnologiji, već niti o projektima, nego samo o brojkama. I točnije, želim govoriti o novcima i coinima. Prošlog mjeseca naš tim je pripremio puno ugovora, sporazuma. I imamo zaista važne vijesti za vas. U septembru biti ćemo na tier 1 razmjeni valute. Što to znači? To znači da pobjeđujemo u lansiranju, jer kad budemo počeli s lansiranjem u tieru 1, dakle, 2 je točno, a 3 pripremamo. Imat ćemo zaista veliku potporu za promidžbu i prodaju naših coina. A sa pravne strane našeg projekta, ovdje u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, na Bliskom istoku, počeli smo pripremati da otvorimo fond. Treba nam za to. Zato nam je potrebno 30 dana, ne više. I imamo ugovore s vladom da dobijemo sve ovlasti i autorizacije. O tome ćemo objasniti tu licencu i autorizaciju ćemo vam pojasniti čim je dobijemo.
I to ćemo vam najaviti prije lansiranja u septembru. Sljedeća točka. Što se tiče kripto fondova, tko želi investirati novac u naš projekt, posebno što se tiče atleta projekta, imamo jako veliki popis temelja koji su fondova koji su pripremili novac za nas, jer su naši ambasadori vidjeli koliko ima tu tehnologije i pozvali su ih u naš projekt. Jeremy, maknuo si mi slajd i ne čujemo te. Ok, neka sad ljudi vide tvoje lice, a poslije ćemo ga vratiti, naravno. I znamo koliko vrijednosti nam daju ti fondovi. Imamo veliki popis. Promovirat ćemo taj fond prije rujna, prije septembra, dakle u 6., 7. i 8. mjesecu. I kada otvorimo fond, otkrićemo imena tih fondova. Ali što nam to daje? Kako nam tu priliku pruža? Znamo u kojoj valuti ćemo objaviti fond. Pod dva, znamo koliko će vrijednosti doći iz tih fondova. I sljedeće, znamo kolika je likvidnost koja će nam doći iz naših projekata i svih naših ugovora. Jer radimo sa ulagačima, dakle ne govorimo sa normalnim ulagačima, dakle fiat valuta, i sve će doći do kompletnog ulaganja u Limitless. Možeš li, molim te, Jeremy, vratiti slajd? Govorimo o paketu osnivača koji je na raspolaganju od februara, od veljače. Dakle, imamo Founder Package 1, to je od 500 dolara. Kada kupite taj paket od 500 dolara, FP1, dobit ćete. Andrej, možda ovdje možeš ispričati ovo sve brže, jer sve znaš. Dakle, ovdje vidimo oni koji su počeli sudjelovati u veljači. Sa lijeve strane vidimo dakle trošak, a kraj toga je ukupno koliko će zarađivati tijekom 18 mjeseci. Ovdje je listopad, ukupno u listopadu piše dakle broj koji će biti kod događanja. Penali, to znači ako korisnici žele uzeti sve ono što su do sada zaradili, toliko tokena će im se penalizirati, odnosno oduzeti od samog procesa. I penali vidimo da dakle se povećavaju i zadnja dva stupca sama sebe objašnjavaju. Dakle, dio koji je sellable i imamo target. Imam pitanje, zašto 5,5 dolara target? Jer sve smo izračunali koliko vrijednosti će doći, koliko ćemo imati tokena novaca u ovoj razmjeni. I naš tim koji će sve pripremiti u ovoj razmjeni novca odabrat će, odnosno odabrali su taj target između 5 i 6 dolara. Mi ćemo zadržati tu vrijednost zbog toga što su se pripremali, odnosno mi smo se pripremali za ovaj iznos. Što to znači? Kada u rujnu budemo izlistani,
listopadu. Prvi koji će doći na izmjenu valute i prodati ove coinove bit će Limitless. Svi koji žele prodati svoje coinove imat će dva načina, dakle dvije opcije će biti. Znate da većina coinova će biti lock, a u listopadu, Andrej, je li točno da će se 10% otključati unlockat u listopadu? Trebalo bi biti 5%, dakle, otključeno. 5 u rujnu i 10 u listopadu. Postoci se ne zbrajaju mjesečno, dakle, 5 će biti svaki mjesec, ne zbrajaju se od mjeseca do mjeseca, dakle, 5% ili to znači da ćete u listopadu imati 95% coinova zaključanih, a 5% otključanih. Možete bez penala prodati 5% otključanih coinova i tu imati neku zaradu, ali imate i drugi način, imate još jedan način ako vam je potrebno prodati sve vaše coinove, možete platiti penale 50% svog vaš, cijelog vašeg novčanika, walleta i prodati dakle 5,5 dolara i imati 1200 dolara. Što to znači? To znači da u listopadu samo od ovog coina možete uzeti vaš novac koji ste uplatili sa founder package-om i možete imati zaradu. Drugo, prodajete samo vaše coinove, a nodcovi će dakle generirati sljedeće coinove za sljedeći mjesec, za sljedeće razdoblje. Ukupno će to biti 937 cijela 5 coinova i cijeli sljedeći mjesec imat ćete, svaki mjesec imat ćete nove coinove koje možete prodati. Ne govorimo o projektu koji uključuje ovaj paket. Mi govorimo samo ovdje o nodovima. Danas smo radosnično možemo reći da je ovaj broj naš cilj, jer sve ono što smo pripremali tijekom posljednja 2 ili 3 mjeseca već je završeno i zaključeno. Imamo sve ugovore, imamo sporazume. Nakon 21. veljače, kada smo počeli prikupljanje fondova, fundraiser, zajednica nam je pomogla da povećamo naš budžet i potrošili smo ga prema planiranom i možemo završiti, odnosno zaključiti naš plan i pripremiti se za listing. Jeremy, možda ti možeš se nadovezati na mene. Ja imam pitanje. Andrej, govoriš da će se 5% otključati u rujnu. Je li tako? Je li to točno? Otključat će se u rujnu ili u listopadu? Bez obzira na to o kojem se mjesecu radi, kad god imamo novi mjesec, 5% od tog dijela se otključava, a 95% ostaje zaključeno. A je li to počinje u rujnu ili u listopadu? Dakle, počinje sada. Do rujna 50% tokena će biti otključani za oni koji su kupili u veljači. Je li to točno? Za osobe koje su kupile na početku. Ali recimo neko se pridružio u veljači i stavlja 100 coinova mjesečno. Dakle, svaki mjesec imaju 95 zaključanih i 5 otključanih.
recimo da je 6 mjeseci skupljao, znači da ima 30 coinova otključanih, a 570 zaključanih. To je 5%. Dakle, imamo event za otključavanje koji će, do kojeg će doći. To će biti objavljeno uskoro. Vjerovatno se ne sjećaju tog datuma, ali trebali bi vidjeti tu taj raspored da znamo točno kada će to biti. Dakle, ovo je za one osobe koji su kupili Founder Package u veljači. Možete li, Jeremy, otvoriti, možeš li otvoriti sljedeću stranicu? Da, ovo je tablica koja se odnosi na travanj. Founder Package $550. Ako ste kupili ovaj paket, ako ga danas kupite, isto je. Dakle, imate 937,5 ukupno coinova, ali u listopadu imat ćete manje, imat ćete 312,5 i isto je, ako želite prodati u listopadu, imat ćete penale 148 i sa 5% otključanih imat ćete ukupno 164 coina. Naš target je 5,5 i izlazni novac je, dakle, $902. Dakle, preuzeli ste ono što ste uložili da kupite ovaj Founder Package i još imate i vaš profit u tom iznosu. Sljedeći mjesec, tijekom sljedećih 6 mjeseci ili godinu dana, imat ćete više coinova koje možete prodavati svaki mjesec. Ali to je, recimo, pesimistički plan. Ovo je, naravno, vi u listopadu, naš blockchain će rasti i svaki mjesec ćemo dodati novu tehnologiju, objasnit ćemo i naše uspjehe u blockchainu, u NFT marketu, u nogometu, dakle svuda to ćemo objavljivati i svi ti projekti će nam davati višu i veću vrijednost. Vrijednost naših blockchain atleta, dakle to će rasti. Naš tim će zadržati sve naše coinove, sav budžet. Mi to ne želimo prodati u rujnu, listopadu, studenom, prosincu. Mi ćemo to držati zbog toga što mi znamo koliko će se projekata integrirati i i razmišljat ćemo o prodaji coinova. Andrej, šta je u našem planu? Kada ćemo mi, kada ćemo otključati? Kada ćemo otključati našu vrijednost? Ja govorim za sebe. Ja nemam namjeru prodavati moju lokaciju, ali timovi, dodjela tokena je, dakle, 18 mjeseci neki klip. Dakle, trebat će 19 mjeseci prije nego što tim dođe van. Ako tada i izađu, treba će otprilike 24 mjeseca u malim, malim iznosima. Što ja želim reći? Dakle, nije bitno koji ste kupili Founder paket. U svakom tom paketu imate vaše novce i oni generiraju coinove. Danas možemo reći da samo notovi nama daju priliku nakon koliko mjeseci, 5 mjeseci, da uzmemo naš budžet koji smo potrošili da kupujemo, da kupimo Founder Package i da imamo neki profit od toga. Možemo prodati pola i zadržati sve ostalo. A taj founder paket, osnivački paket, ima tehnologiju. Svaki taj paket ima tehnologiju, ima projekte, ima jako puno prilika i dat će nam veću vrijednost.
Ako sam dobro razumio, dakle ako osoba odabere da otključa njihove coinove ranije i da prodaju, recimo u listopadu, onda će imati ove penale. A oni koji odluče ne prodati u listopadu, brojevi će rasti zbog toga što penali 50% tokena ili koji je već postotak koji ide u penale, oni ostaju kod vas. Dakle, to je scenarij za one koji kažu ja ću platiti penale, ja želim prodati ono što mogu odmah. Ovo su brojevi koji su projecirani. Ali za one koji ne žele penale i kojima se ne žuri prodati, čini se da će još više dobiti. Mi to dobro shvaćamo. Da, tako je, Jeremy. Naravno, mi ne potičemo ljude da plaćaju te penale. To je samo scenarij za one osobe koji će. Sigurno ćemo imati u rujnu, u listopadu, osobe koje trebaju keš, jer ima osoba kojima je gotovina potrebna, kojima je novac potreban. Tako da je ovo samo prikaz nekih scenarija koje možemo očekivati i da znaju kako ćemo to isplatiti, odnosno kako će oni povratiti svoj uložen novac za one koji stvarno trebaju keš tada. Ali za većinu ljudi mi vjerujemo da većina ljudi će zadržati coinove zbog toga, Dima, ispravite me ako sam u krivu, a jer cijena će sigurno dok imamo ovaj cijeli projekt, dok se bude razvijao projekt, cijena predviđa se da će rasti, što je veći projekt, veća će biti vrijednost, tako da za većinu ljudi će imati smisla da možda otključaju malo po malo. I ono što ja vidim ovdje, ovo je stvarno tako snažno, jer u listopadu čini se da je 1/3 ukupnih tokena će biti otključena. Čak i ako osoba kaže ja želim prodati trećinu ovih tokena, ja ću platiti penale, još uvijek dobit ćete povratak vaših uloženih novaca za founder paket i dobit ćete još zaraditi, a još uvijek će vam ostati 1/3 onih tokena koja će vam ostati i još uvijek ćete imati blockchain nagradu koja se svakodnevno izdaje. Tako da moramo biti jasni sa zajednicom. Ovi brojevi se jednostavno temelje na 1/3 vaših tokena koji će se otključati. I uz penale imate još uvijek 2/3 koje će vam ostati vaših coina i koji će vam biti dostupni za budućnost. Tako da ovo je stvarno snažno. Što se tiče ovih tokena, kada je Dima prije govorio, kada smo govorili samo o nogometu, govorili smo o tom projektu i o Limitlessu. Cijeli taj komplet se čini tako savršen. Samo taj nogomet stvarno se čini jako zanimljiv. Dakle, to su tokeni su iznad toga. Ja kada govorim s ljudima, kada o tome razgovaramo, ja ne govorim o samoj zaradi, ja govorim o projektu, o nogometnom, o tim transferima, o VR-u, XR-u, dakle o svim tim projektima govorim i jednostavno toliko je uzbuđujuće, toliko je zanimljivo, ali također mi ne oslanjamo se samo na kripto tržište, postoji stvarno poslovanje iznad toga i to smo govorili već pred nekoliko dana. Andrej je to rekao dobro pred 2 dana kad smo komunicirali kako tržište kada se mijenja, kako utječe, možemo se prisjetiti. Ako znaš o čemu govorim.
Ono o čemu smo govorili je, govori se o industriji koja je pokazala jako veliku otpornost u makroekonomskim faktorima. Vidjeli smo neke fluktuacije, neke promjene na tržištima, ali sport ostaje konzistentan i u konzistentnom je rastu. Vidimo povećanje sudjelovanja u igrama, povećanje gledaoca, sudjelovanja u sportskim aktivnostima i vidimo da te kompanije i dalje rastu i da i dalje imaju veliku profitabilnost. Dakle, to je. Ne želimo. Želimo imati minimalnu korelaciju sa makroekonomskim faktorima. Evo, u mojoj glavi sam razmišljao o VR igrama, dakle o virtualnoj realnosti. Dakle, ono što smo spominjali da se sa VR tehnologijom nogomet može igrati svaki tim u svojoj zemlji na svom nogometnom igralištu. Evo, sjećam se COVID-a, sjećam se kako je to bilo tada i da smo tada imali tu tehnologiju, to smo mogli učiniti. Tako je, jer Dima, evo samo da koristimo FT Marketplace kao primjer, jedan od najboljih projekata. Naravno, ljudima će trebati coin, outlet coin, jer bez outlet coina ljudi neće moći kupiti NFT. Dakle, čak i ako nestane cijelo kripto tržište, što se sigurno neće dogoditi, ali mi imamo pravi biznis ovdje sa pravim benefitima i kao što je Andrej to objasnio u nekom prijašnjem razgovoru kojeg smo vodili pred nekoliko dana, blockchain integracija će biti zapravo naše gorivo. I to je jedan od biznisa ispod blockchain sportsa. Kao što je Edward rekao, to je zaista snažno. Ali ako se nešto slično dogodi, možda će cijena koja narasti još više. Vidjeli ste tier 1. Kad budemo to najavljivali, biti će to zaista velika kampanja u tier 1 okolini. To je zaista rijetka situacija. To će biti zaista velika najava kad budemo govorili o budućim novostima sljedeći tjedan. Evo, već sada vam to govorimo. Svijet, kripto svijet i zajednica, svi pogledi su upereni u ovaj projekt. I do septembra, do 9. mjeseca, potražnja će biti ogromna. I evo, ako nešto posjedujete, imate priliku. Ali ako ništa ne posjedujete, nitko na svijetu vam neće zadržati ove koji ne prije krene javno. Dakle, oni koji posjeduju bilješke, oni će imati pravu priliku. To je zaista ogromna prilika. I čak i ako uklonimo sve poslovne prilike iz stvarnoga svijeta, kad bi ovo bila samo kampanja s bilješkama i kad bi sve ono što imate su bilješke, koini i nagrade iz blockchaina kroz te bilješke, to bi samo po sebi bila već velika nagrada i benefit i profit. Dakle, ovo je pobjedničko rješenje isključivo sa digitalnog stajališta. Već samo po tome je to jedna ekskluzivna prilika za samo onu malu grupu ljudi na svijetu. Imamo projekte, imamo kompanije, imamo investitore, imamo ambasadore koji nas podržavaju. Oni žele da se novac tako uloži. Oni žele pozicionirati Limitless zajednicu gdje se ona sada nalazi. I to je zaista isključiva pozicija za ovu našu. Kad vidite ove brojke,
Nisu to samo brojke koje su ovako izmišljeni. To su brojevi koji su izračunati na temelju potražnje, partnerstva, na temelju stvarnih tržišnih projekcija. To su brojke koje želimo dostići do mjeseca septembra. Dakle, ovo je pravi trenutak, Dima. Zaista je ovo uzbuđujuće. U pravu si, Jeremy. Ilija nam je rekao da ako kripto tržište ide u blue market, ali to uopće nije bitno, to uopće nije važno, jer tko god da jesam ili nisam, to je 5% svih sistema. To je jedan od 24 projekata u našem ekosistemu. To su osnove matematike, osnovan broj razmjena fondova, ali imamo još 4,5 mjeseca pred nama do 1. septembra. I već smo ovdje, i već živimo ovdje u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Arapski Emirati su centar kriptovaluta. Svakoga dana naš tim ovdje ima više od 10 sastanaka sa zaista jakim tipovima, sa milijardama, sa izvršnim direktorima velikog broja projekata. I zaista pripremamo velike najave, važne, važne najave. Danas imamo 24.000 ljudi u našoj zajednici koji su već kupili osnivačke pakete, founders pakete. I ovaj je Zoom poziv namijenjen onima koji žele rasti u našoj zajednici. To nisu ljudi iz našeg IT svijeta, iz tehnologija. To su ljudi, bajeri, ulagači, koji žele dobiti odgovore na tri pitanja. Što moram kupiti? Founder paket 1 ili 2 ili 3. Koliko moram čekati i kada mogu vratiti budžet, dakle novac koji sam uložio. I još jedno veliko pitanje. Mogu li vjerovati ovom projektu? Naša zajednica raste, naš tim raste, jer vjerujemo jedni drugima i vjerujemo u ovaj projekt. I danas imamo odgovore. Imamo odgovore i ovo su tek prve brojke. Ovo je 5% svih brojeva koje smo iskalkulirali. Radimo u blockchain sportu, u computer vision, u digital ID. I to sve radimo istovremeno, a danas govorimo samo o tom jednom projektu. A ovaj projekt nam je već dao priliku da vratimo 100% budžeta koji je uložen za founder paket, za paket osnivača. Fantastično. Dima, ovo je zaista moćna informacija i očekujemo na nekim drugim proizvodima, projektima, istu tablicu sa brojkama, evo, zato kasnije kad budeš spreman. Jer kao što je Jeremy rekao, ne možemo samo nabacati brojke. Moraju biti točno, precizno iskalkulirani, jer to je zaista informacija koju dajemo našim ulagačima. Evo. Ali ovo je zaista uzbudljivo. Imamo još samo 20 minuta, pa moramo ući u neke novosti koje želimo podijeliti s vama, ali smatram da moram reći da imamo snažne mehanizme, a to je povećanje cijene. Mislim da ćemo ovo od ovog mjeseca kretnuti, a to je od
prvog petog, prvog šestog, prvog sedmog i prvog sedmog. Svakog mjeseca imat ćemo 10% veću cijenu. Dakle, da ljudi imaju osjećaj da je taj vlak krenuo i da ga ne smiju propustiti. I ono što je Andrej rekao kad smo se sreli u Brazilu, razgovarali smo. Moje pitanje je bilo zašto bi ljudi kupili Founders paket čim prije? I sad smo evo vidjeli koje su razlike između veljače i travnja. Prije kupite paket, brže možete prodati kada budemo stavili na tržište kojine. Dakle, oni koji kupe Founders Package u šestom ili sedmom mjesecu neće biti u goroj situaciji, ali moći će dobiti manje novca natrag kad budemo objavili, lansirali naše kojine. Evo, vidjeli smo te dvije razlike, tu razliku na dva slajda za drugi mjesec, za četvrti mjesec i koliko se može, koja je razlika. I zbog toga želimo pozvati ljude da se aktiviraju. Još jedan razlog, mjesec za mjesecom, tjedan za tjednom, mi postajemo sve jači sa našim ugovorima, s našim partnerima, naša vrijednost raste. Evo, već je dovoljno da smo sve to najavili ovdje u Dubaju. Tako da, naravno, to nam omogućava da povećamo cijenu, zato što je naša vrijednost raste. To je zaista divno. Evo, nemamo još puno vremena. Peti, šesti, sedmi i osmi mjesec. Dakle, 4 mjeseca do septembra. Ekskluzivno društvo. Kad smo bili na stage 21. veljače, dr. Sanđar nam je pokazao cijeloj našoj zajednici da je vrijednost naše kompanije bila 1 milijardu. I te brojke je izuzeo iz analitike svih naših projekata koje smo do tada imali u toku, ali kad smo počeli sa fundraisingom i sa pripremanjem proračuna za naš projekt, za nogometaše, za zajednicu i tako dalje, ta je vrijednost počela rasti. Zato što smo investirali novac i počeli smo rasti. I radili smo i radimo i dalje jako puno sa velikim ulagačima i pripremamo važne sporazume u 9., 10., 11. i 12. mjesecu, jer jedan postotak tog projekta žele kupiti veliki ulagači. Radimo sa svim ulagačima i dr. Sanđar i njegov tim rade jako puno na tome. I prije 5 dana bili smo na sastanku sa predstavnicima vlade i dr. Sanđar je pripremio dokumentaciju za konačnu procjenu u 4. mjesecu, u travnju i danas je naša vrijednost 5 milijardi, to je službena brojka. Narasli smo. 5 milijardi. Doktor Sanđar i njegov tim 21. veljače mislim da smo govorili da su oni tada radili samo s nama. Mi smo radili toliko puno, ali sve mi je objasnio. Dodao je jako puno kompanija koje su počele ulagati i prije 5 dana u Londonu dobili smo sve te dokumente u kojima je dokazano morat ćemo jednu zasebnu sesiju napraviti sa doktorom Sanđarom. Ovo je zaista uzbudljivo jer je to govorimo o vrijednosti naše kompanije i poslovanje, brojeve koje sada s nama dijeliš su, ne znam da li su to precizni, ali Jeremy, govorimo o ljudima koji su kupili u veljači, u ožujku, u travnju. Ponekad ljudi koji kupuju u travnju
Možda su imali više sreće nego oni u veljači, nisu imali izbora jer su imali manje tokena i dobit će manje tokena kasnije i vrijednost može biti puno viša. A osoba koja nije bila dovoljno strpljiva, Možete li nam pokazati, ja sam vam poslao, bio Jeremy, poslao sam ti bio to sa tokenama, ma nemamo baš vremena, Dima. Znam da je Sanjay grupa velika. To su jedni od najvećih, jedna od najvećih grupa. Dima, šta se desio? Tu je bio izvršni direktor, bivši izvršni direktor kod mene ovdje kući, Exit Change-a, i raspravljali smo o blockchainu, o sportskom projektu i počeo je govoriti njihov novi projekt je, govorio je o Sanjay grupi i rekao sam, ma govorite o doktoru Sanjaru, da, stavio sam video mene i vas i Edvarda na stage-u gdje smo imali certifikat. Kaže on, da, to je on. Oni su najveći na svijetu kada se govori o intelektualnom vlasništvu i procjeni. Svijet je stvarno mali jer ja nisam uopće znao da se oni poznaju međusobno. Stvarno bilo je nevjerojatno i on je bio oduševljen kad sam mu ja pokazao brojeve na našem projektu. Sada mu možete pokazati ovaj dokument koji sam ja poslao. Koji želiš da mu pokažem? Koji dokument? Prvi. Prvi od četiri stranice, četiri, pet stranica koliko ima taj. Certifikat. Nemojte... Nemoj mu krivo pokazati sljedeći sa novim novostima koje nam Dima želi reći danas, ali nije još uvijek vrijeme za to. Ovaj koji se zove evaluation, evaluacija, pa možete korak po korak jer su sve stranice važne, možete mu sve pokazati. Moram kratko samo to otvoriti ovdje u PDF-u. Evo, imam. Vidite li moj zaslon, moj ekran? Izvrsne su brojke, brojke su super. Ovo je stvarno snažno. Ovo su naši certifikati. Ovo su svi, dakle imamo jako puno projekata. 18 projekata je u našem sustavu. Evo sačekaj malo i svaki projekt počinje, dakle imamo blockchain, svi ovi projekti imaju certifikat, jer svaki projekt Sanjar grupa ih je provjerila i oni su nam pokazali što trebamo promijeniti, ako imamo negdje nekih grešaka, ako trebamo nešto promijeniti, imamo ovdje konačne dokumente. I njegove grupe su nam dali, dakle, te brojke pred, evo, 5 dana. I ovi brojevi su, dakle, nam potrebni kada krenemo na listing u rujnu. Pomoći će nam da stvarno budemo jaki, odnosno da napravimo veliki boom u blockchainu, u sportsu, atleta. Nevjerojatno, izvrsno. Ovo je stvarno super, ono, oduševili ste me sada s ovim. Edward, Ilija, želimo
par najava dati prije nego što završimo danas. Dakle, imamo nešto što vam želimo najaviti. Imamo događaj. Najprije imamo u Tokiju događaj 3. lipnja. Imaćemo još neke dodatne najave jer radimo na jednom blockchain sportsu događanju gdje ćemo imati sportske legende koje ćemo spojiti, a 3. lipnja imaćemo događanje u Tokiju. U Budimpešti imamo 8. lipnja Limitless Europe 2024.com. Jeste htjeli reći? Možete se malo vratiti. Da, ovdje je važno, ova web stranica Limitless Japan 2024. Možete se već ulogirati i kupiti karte. 1000 ljudi će biti na tom događanju, morate imati i password. Možete password dobiti od vaših lidera za Limitless Japan. Cijena je, mislim, $199 za Japan. Mislim da je ovdje $29 online i može se kupiti kreditnim karticama. Odlučili smo da nećemo imati opciju drukčijeg plaćanja, dakle vrlo jasno sa kreditnim karticama. Možete kupiti za Budimpeštu, imamo 2000 ljudi koji će sudjelovati. To je naš evropski regionalni event, događanje. U Japanu ne možemo dobiti prostor koji može ugostiti više ljudi, ali vjerujemo da će tisuću legendi doći. I imamo naše globalno događanje u Las Vegasu 17. kolovoza. Uskoro ćemo pokrenuti stranicu i zanimljiva događanja. Želimo vas podsjetiti da Atleta Data Storage promocija za sve founder pekove je 15. travnja. Dakle, produžili smo ovu promociju, možete i dalje kupiti. Završit će u ponedjeljak 15. travnja na kraju dana. Dakle, nikada nije bila bolja prilika da dobijete vaš founder paket i bit ćete jedan od prvih članova u ovom projektu. Imat ćete dodatne neke benefite. I želim vas podsjetiti da IRL Accelerator Promotional Pack završava također 15. travnja. To je jako snažan promocijski paket za one koji možda nisu mogli biti u 27.500 pekova ili 55.000 pekova koji smo imali prije, koji uključuju. Imamo Inner Athlete program, Sports XR program. Možete sudjelovati u dva najveća stvarna projekta u stvarnom životu koja imamo. Rade bit će pokrenuti uskoro. Također ćemo iz tih projekta kroz nekoliko mjeseci imati, vidjet ćemo i zarade XR paket. Vidjeli ste webinare koje smo imali. To je jedan od najsnažnijih projekata sa najboljom tehnologijom u sportskom svijetu i isključiv je za blockchain sports founder pakete. Možete kupiti ovaj promotivni paket za 5500 USDT-a i naravno uključuje 10 atleta nodova. Pušta vas direktno u 4% i ovaj promotivni paket završava 15. travnja također. Ovo je izvrsna prilika, ovo je dodatni add-on paket. Bez obzira na to koji imate founder paket, morate ovaj accelerator paket, možete ga dodati na vaš founder paket. Imate jako velike benefite ovdje, benefite za sve. Nadamo se da će svi iskoristiti ovu priliku jer je stvarno jedinstvena prilika da imate pristup ovim
projektima u stvarnom životu. Hoćete li vi još reći ovaj Visa i Mastercard payment solution? Dakle, ovo je nešto što su nas jako puno ljudi pitali. Oni koji ne dolaze iz kripto svijeta, već iz stvarnog svijeta. Dakle, imaju samo Visu ili Mastercard, ne znaju kako kupovati kripto. Tako da smo pripremili rješenje za njih. Što smo napravili? Imali smo već rješenje. Jako puno ljudi je već to koristilo. Dakle, mi smo integrirali. Od sljedećeg tjedna bi trebalo biti aktivno. Moći ćete kupovati. Neće baš biti direktno. To je jedan payment gateway. Moći ćete koristiti svoje Visa, Mastercard, kreditne kartice. Platit ćete određeni fee. U Europi ćete moći koristiti SEPA. SEPA plaćanje. Ne radimo mi, ne radi Limitless blockchain. I mislim da ćemo s time imati više ljudi koji će sudjelovati. Ima li neki limit? Postoje, ja mislim, 30.000 dolara limit, ali moram provjeriti točno koji su limiti. Kada smo ovo najavili, dali smo već neke detalje, ali ćemo vas još obavijestiti. I ono zadnje što trebamo objaviti za one koji imaju upgrade-ove, tijekom nekoliko zadnjih dana Edward, Jeremy i ja, dakle od jako puno lidera smo dobili neke pritužbe kada se upgrade-aju, plaćaju cijenu između inicijalne cijene u veljači i sada nakon 10% poskupljenja. Što smo odlučili napraviti? Popraviti ovo s našim tehničkim timom. Dakle, od danas, mislim da otprilike kroz par sati moćete plaćati samo 10% povećanja razlike. Oni koji su već platili više, dobra novost je da vjerovatno do sljedećeg tjedna imat ćemo skriptu i vratit ćemo taj iznos novca razlike u cijeni. To smo odlučili tako kako kompanija. Mislim da je to stvarno dobra novost za one koji se žele upgradeati. Jeftinije su kupili paket kada je bio izbačen, tako da sada zapravo i dobivaju malo više. Da objasnimo, dakle, za one koji su odlučili se upgradeati, plaćali su cijelu cijenu. Ako su se upgradeali i bio je još 10% povećanja, ispalo je kao da nikad nisu kupili po početnoj cijeni. Ja nisam to ni znao. Ja sam mislio da se plaća 10% na razliku, a kad sam pročitao poruku, rekao sam, ma ne, nemoguće je. Kad smo počeli provjeravati zašto se to dešava, to moramo popraviti. To nije tako pošteno. Tako da svi oni koji su platili, ako ste kupili u veljači, na primjer, za 50.000 i želite dodati još 50, oni bi platili 60. To znači kao da nisu kupili 50 prije, već su samo platili 10% na prethodni paket koji su kupili. Nije bilo fair, tako da ćemo im to vratiti. Mislim da je to samo bila malo nerazumijevanje između nas i developera. Mi ćemo vratiti taj novac onima na koji se to odnosi, dakle novac koji ste već platili, ako ste upgradeali u travnju, ako ste platili cijeli iznos, mi ćemo vam to vratiti u vaš wallet kroz nekoliko sati. Nova cijena će biti puštena i plaćat ćete samo razliku, nećete plaćati cijeli iznos, tako da to je ta još jedna velika novost. To bi bilo to. Hvala vam što ste bili s nama. Dima, hvala na ovim izvrsnim informacijama danas. Andrej, hvala
Hvala što ste svi bili s nama ovdje danas. Hvala svima. Imamo još 3 dana do 15. Velike promocije se završavaju, tako da krenimo u jedan izvrsni vikend. Nadam se da su ove informacije bile korisne svima. Imat ćemo na Telegram grupi prijevode danas kasnije. Hvala što ste bili s nama i čujemo se opet uskoro. Pozdrav!